Moje ime je Jasna Ščavničar-Ivković. Po zanimanju sam arhitekt, udata sam i majka dvoje djece. Na ovom referendumu odlučila sam zaokružiti za. Smatram da je brak kao odnos muškarca i žene ona osnovna, iskonska, najprirodnija ćelija ljudskoga društva iz koje sve drugo proizlazi. Iako je uništimo, ako je razorimo ili ako je izmijenimo u tom njenom iskonskom obliku, polako sve vrijednosti nestaju i sve se počinje rastakati. Zato smatram da graditi zdravu obitelj znači stvarati zdravo, prirodno, dobro, pozitivno, vitalno ljudsko društvo koje je na dobrobit ne samo obitelji, nego cijelome društvu, naciji, državi, svijetu, svim ljudima, bez obzira na sve njihove različitosti. Zato vas svih pozivam, izađite na referendum i zaokružite za.